Bila je nezgoda, tata. I torta isto? Samo zato da otkažemo zabavu? Ne, Herman, nije kriva Violeta, ja sam uništila Hanju. Ne, Anđi, ja sam kriva za sve. Violeta, ja sam kriva za to. Da, ti si kriva. Znala sam da nemaš veze s tim, slatkice. Daj joj otkaz, što čekaš? Ne otpuštam nikoga. Očito je bila nezgoda. Ali dajte mi minutu sa mojom kćeri. Naravno. Novi govor, zar ne? Svađaš se sa Jade i sa mnom i sa cijelim svijetom. Hoću da mi kažeš u čemu je problem. Zašto to pitaš ako te ne zanima? U krivu si, zanima me. U čemu je problem? Samo mi jako fali mama. Skoro se ničega ne sjećam. Ne želim je zaboraviti. Dala bi sve da ona može doći na zabavu. Znam da nije moguće. Zato uopće ne želim zabavu. Oprosti. Otkazujemo zabavu, okej? Želiš li čuti nešto o svojoj majci? Ona je voljela, stvarno jako voljela ići na zabave. I zapravo smo se i upoznali na rođendanskoj zabavi kada je navršila 17. Ozbiljno? Kada sam je prvi puta vidio, cijeli svijet kao da je stao. Ja sam hodao prema njoj gledajući u njene oči kao da letim zrakom. I nakon toga se više nismo razdvajali. Tata, ti nikada nisi tako govorio o mami. Ovo je najbolji dar koji si mi mogao dati, tata. Idem reći Jade da otkaže zabavu. Bolje se požuri, jer ćeš inače zakasniti. Zakasniti na što? Na zabavu, što drugo? I plesat ćemo, zar ne? Ma, plesat ćemo zauvijek. Volim te. Što to radiš? Gledam lekcije od ove fantastične balerine, ali ne razumijem ništa jer je na njemačkom. Slušat ću. Ona kaže da je za nju umjetnost nešto kao energija koja putuje Rako, i... nisi li ti Rus? Ti govoriš i njemački. Ja ne Rus. Pa otkud si ti? Ekipa, Ja sam... pogledajte. Vidite ovo. O, bok. Gledaj, ne želim imati problema s tvojim dečkom. Ne, nema problema, bez brige, on je na nastavi. A ti se viđaš s nekim? Zapravo, trenutno radim. Pa znaš, mislila sam, ako imaš neki slobodni dan, možemo izaći. Imaš slobodne dane? Da, sigurno imaš. Čekam tvoj poziv. Javi se što prije. I samo da znaš, jako mi se sviđa tvoj naglasak. Da, brava koju ste jučer mijenjali. Da, ostavili ste jedan ključ, no uzeli ste kopiju. Možete li ga dostaviti, molim vas? Hvala vam. Gdje sam stavila taj ključ? Ako ne nađem ključ, gospodin Herman će me ubiti. Pa gdje sam ga stavila? Ajde, Olga, sjeti se. Joj. Marija. Što sve ovo radi ovdje? Marijine stvari. Ma izgubila bi glavu da mi nije pričvršćena za tijelo. Ključ mi je visio oko vrata. Ma što nije u redu sa mnom? Tako sam rastresena, jako sam rastresena. Da te pitam,